Poštovani potpredsjedniče Sabora, uvažene gospođe i gospoda zastupnici. Hrvatska stranka prava AS u potpunosti podržava zahtjeve pirotehničara za poboljšanje uvjeta i primjerenog vrednovanja njihovog rada. Smatramo kako ovo pitanje nadilazi česta stranačka razmimoilaženja, te je krajnje vrijeme da zakonski i financijski sve učinimo kako bi našim pirotehničarima stvorili uvjete koji će maksimalno zaštititi njihove živote te na najmoguću mjeru svesti stres uzrokovan ovim uvjetima rada i naravno njihovim primanjima. Lani 3. lipnja upućen je dopis bivšem premijeru gospodinu Milanoviću, no bez kontakta i bez ikakvih rezultata, zato se očekuje da ovaj put molba bude uslišena. Činjenica kako naši pirotehničari svoje živote izlažu za samo 3 kune po kvadratnom metru minski sumnjivih površina pokazuje sramotan odnos prema ovom pitanju. Pored tog problema koji sigurno utječe na psihičku sposobnost pirotehničara zbog razmišljanja o financijskoj situaciji i prehranjivanja obitelji, pirotehničari su ugroženi i zbog bespoštedne međusobne borbe svih poslodavaca koji zbog niskih ponuda za razminiranje štede na sigurnosnim uvjetima rada. Stoga HSP-AS snažno zagovara izmjenu postojećeg postupka javne nabave gdje kriteriji neće kao do sada biti najniža cijena, već kvaliteta i sigurnost u ovom sektoru specijalnih usluga. Podaci od 15.4. ove godine, izjava ravnatelja Hrvatskog centra za razminiranje Dražena Jakupeca, 36 poginulih od kraja Domovinskog rata, 89 ranjenih. A drugi podatak od strane gospodina Stjepana Tadića, povjerenika sindikata humanitarnog razminiranja, poginulih do srpnja 2013. godine 60. Neophodno je provjeriti i uskladiti podatke i ispravno informirati javnost. Isto tako, kako bi se poboljšali uvjeti rada hrvatskih pirotehničara, od kojih su mnogi razvojačeni hrvatski branitelji, prema kojima HSP-AS ima veliki senzibilitet, stranka će tražiti od Ministarstva poljoprivrede da kroz mjere ruralnog razvoja, odnosno mjeru 5, koja obuhvaća razminiranje poljoprivrednog zemljišta, poveća sredstva za ovu namjenu. Unatoč novom natječaju koji je objavljen prošli tjedan, kroz koji je dostupno 220 milijuna kuna za ovu svrhu, nelogično je kako je do sada iskorišteno samo 94 milijuna kuna od raspoloživih gotovo 900 milijuna kuna. Pogotovo što nam za razliku od drugih natječaja EU za razminiravanje sufinancira u 100% iznosu. Stoga ne smijemo ova sredstva čuvati za možebitne buduće katastrofe, već ih moramo usmjeriti za saniranje katastrofe sadašnjosti, što minska polja u 21. stoljeću u srcu Europe svakako jesu. Hvala lijepo. Zahvaljujem.